neobičan na deložaciji. To su brige koje danas muče bravare. Kako razvaliti vrat. Evo, Pfizer. To su te metode. To je ta politika. I ovo u biti što imate prilike vidjeti, to je ono što u suštini čeka uskoro sve veći broj naših građana. Samo što građani, dok im se ovo ne dogodi, kao i obitelji Milanović, zapravo ne vjeruju. Eto. Evo vidite. Evo ga. Mislim da će uspjeti. Daj mi slobodno, da mi slobodno. Aha, da, znači vrata imaju više ovi, kako se to kaže, usidrenja. I onda oni lome jedno po jedno s Pfizerom. To vam je budućnost Hrvatske. Evo, ovo je sudski ovršitelj. Evo ga. Vrata su otvorena.